James Allen, 8. rujna. Njegovanje čvrstoće i stabilnosti karaktera, koje obično nazivamo snaga volje, jedna je od najvažnijih čovjekovih dužnosti, jer snaga volje suštinski je neophodna i za naše ovozemaljsko i za ono vječno blagostanje. U temelju svakog uspješnog podviga i u svjetovnim i u duhovnim stvarima leži čvrstoća namjere bez koje je čovjek bijedan i ovisan o drugima, dok je oslonac trebao pronaći u sebi. Istinski put njegovanja volje pronalazimo jedino u vlastitoj životnoj svakodnevici, a toliko je očigledan i toliko jednostavan da većini koje traži nešto komplicirano i tajanstveno naprosto promakne. Okomiti se na vlastite slabosti i pobjeđivati izravni je i jedini put do veće snage. Prekidanje loših navika prvi je korak razvijenju volje.